došli na audiciju za polazak u svemir. Da vidimo tko će nam prvi doći. To je zubarica Lara. Zašto misliš da si ti prava za odlazak u svemir? Izvanzemaljci trebaju zube da više ne trube. Ko nam sada dolazi? Aha, to je učiteljica. Zašto misliš da si ti prava za odlazak u svemir? Izvanzemaljce treba učiti, a ne mučiti. Da vidimo tko će nam sada doći. Doktorica Matea, zašto misliš da si ti prava za odlazak u svemir? Doktorica sam ta, da u svemiru nikoga ga ne zaboli. Da vidimo tko će nam sada doći. Frizerka Jelena, zašto misliš da si ti prava za odlazak u svemir? Vanzemaljcima treba kosa da ih ne svrbi noga bosa. Da vidimo tko će nam sada doći. Pjevačica Lara, zašto misliš da si ti prava za odlazak u svemir? Svemircima treba zabava i svijeha. Jer nema boljeg lijeka. La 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 la. Sa nama su danas bili zubarica Lara, zatim učiteljica Anđelika, doktorica Matea, frizerka Jelena i na kraju Lara pjevačica. Skok u svemir, zaslužili smo to mi. Skok u svemir, zaslužili smo to mi.